Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović posjetila je danas Bosnu i Hercegovinu. Nakon svečane ceremonije dočeka održan je bilateralni sastanak zvaničnika dviju država. U prvoj predsjedničkoj posjeti nije bilo riječi o važnijim političkim pitanjima, niti o takozvanom hrvatskom pitanju. Predsjednica je govorila o suradnji, prijateljstvu i podršci Bosni i Hercegovini na putu ka Europskoj uniji. Da će Republika Hrvatska uvijek biti na raspolaganju i političkom potporom Bosni i Hercegovini na putu u europske i euroatlantske integracije, ali isto tako i vrlo konkretnom pomoći kad je riječ o svim reformama, o izgradnji institucija i svemu ostalome što čeka Bosnu i Hercegovinu na tom pa prilično dugačkom i kompliciranom putu. Na pitanja o postizanju jednakopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini odgovarala je vrlo suzdržano. Kad je riječ o deklaraciji Hrvatskog narodnog sabora, pozdravljam domoljubni karakter spram Bosne i Hercegovine kao države hrvatskog naroda. Međutim, ne bih komentirala njene sastavnice, to je unutarnja stvar Bosne i Hercegovine i hrvatski narod zajedno s ostala dva naroda, odnosno legitimni predstavnici sva tri naroda, dogovorit će se o svim pitanjima funkcioniranja vlasti, o unutarnjem ustrojstvu u okviru institucija Bosne i Hercegovine. Vjerujem da će se hrvatski narod i njegovi legitimni predstavnici na čelu s gospodinom Čovićem izboriti za svoja prava kao konstitutivnog naroda i na njima je da pregovaraju i da razgovaraju zajedno s ostalim predstavnicima, članovima predsjedništva i legitimno izabranim predstavnicima ostalih naroda, ponavljam, u okviru institucija Bosne i Hercegovine. Mislim da tu međunarodna zajednica može puno pomoći, kako Europska unija, tako i Sjedinjene Američke Države. Pa to je svakako unutarnje pitanje Bosne i Hercegovine i ja vjerujem da će novo izabrani legitimni predstavnici hrvatskoga naroda doista riješiti to pitanje i da će se regulirati pitanje, dakle, televizijskog kanala za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Predsjednica se sastala i sa zastupnicima oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, te sa predsjedavajućim vijeća ministara. Pozdravljamo i stavove gospođe predsjednice Hrvatske, prije svega stav da sve ono što dogovore tri naroda u Bosni i Hercegovini, oni će podržati, nemamo ništa protiv toga da se Hrvatska interesuje za status i položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali svakako da je jedine moguće promjene u Bosni i Hercegovini su na bazi dogovora unutrašnjih političkih faktora i posebne odnose smatram da treba da nastavimo da imamo sa komšijama, kao što sam rekao, Hrvatskom i Srbijom posebno, zato što su Hrvatska i Srbija garanti Dejtonskog mirovnog sporazuma i oni su svojim potpisima u stvari obavezale se da će čuvati taj sporazum. Kad je već o tome riječ, ja da iznesem naš stav da ne dolazi u obzir nikakva nova međunarodna konferencija po pitanju Bosne i Hercegovine. Grabar-Kitarović se prošetala Baščaršijom, a doputovala je automobilom, kako bi i simbolično ukazala na blizinu dviju država, kaže. Slobodno se može reći i da je cijelom posjetom poslala istu poruku.